Jako dobre vesti dolaze nam iz Ruske federacije. Sve se odvija u najboljem pravcu. Kovček se otvorio. Ruski avioni, neverovatni po svom potencijalu, konačno su počeli da se koriste u potpunosti. Dobar dan, dragi prijatelji. Dobre vesti stižu. Konačno počeli smo da koristimo avione za radarsku detekciju kontrolu velikog dometa koji su vrlo neugodni za neprijatelja. O kakvoj se radi i kakve mogućnosti ima, pokušat ćemo da vam kažemo u ovom članku. Činjenica da ruska zemlja sada ima ove avione u velikoj meri zasluga je sovjetskog nasledja. Hvala Bogu, očuvani su, uredno održavani i kako vreme pokazuje, dovedeni su u savršeno stanje. Da podsjetimo da je avion napravio prve probne letove ne 1978. godine kako svi pišu, već 1977. Stvoren je na bazi vojnog transportnog aviona IL-76. Mada ispravnije bi bilo nazvati ga IL-76 A50. Zovemo ga još i bumbar jer nosi ime Tagan rog. Vazduhoplovnom naučno tehničkom kompleksu, nazvanom po GM Berijevu. On je svojevremeno instalirao eksperimentalni više pojasni radiotehnički kompleks koji se tako zove, ali je laboratorijski avion A100 nastao na bazi aviona IL-76MD 90A sposoban da detektuje i prati do 300 vazdušnih, morskih i kopnenih ciljeva, kao i da kontroliše bespilotne letelice, opremljen radiotehničkim kompleksom Premijer. Zahvaljujući radu čak i jednog takvog aviona, moguće istovremeno vidjeti do 60 vazdušnih ciljeva na udaljenosti do 650 km, ishodno tome na njih usmeriti rakete. Težina takve opreme je ogromnih 20 tona. Radiotehnički kompleks je zaštićen od generisanih smetnji, a može raditi i u uslovima već aktivnih smetnji, odnosno otporan je na spoljne uticaje. Ako je takav avion u vazduhu, a imajući u vidu sve njegove potencijale i mogućnosti, onda ga moraju pratiti borbeni avioni da bi ga pokrili. Sistemi za ometanje radara koriste se kako bi se izbegle pretnje od aviona. To su elektronski sistemi i protivraketna odbrana. Nedavno je ministar odbrane Sergej Šojgu izvestio kako su ovi avioni efikasni i šta je zahvaljujući njima postignuto. Ne razumem zašto ti avioni ranije nisu korišćeni i zašto ih je za 30 godina ostalo samo 20 od kojih je samo nekoliko u letnom stanju. Moramo to popraviti, tvrdi ministar. Kako kaže, bolje ikad nego nikad. Ali postoje primjeri koji su prošli duboku modernizaciju kao što je A50U. U svakom slučaju, za tako kolosalne teritorijalne razmere koje ruska država ima, ovakvih aviona bi trebalo da bude mnogo više a bit će ih. Dakle, aviona A-50 za radarsku detekciju velikog dometa stvoren je u Taganrogskom avijacijskom naučno-tehničkom kompleksu, nazvanom po Berijevu. Ušao je u službu ratnog vazduhoplovstva Sovjetskog saveza 1985. godine. Tokom čitavog perioda eksploatacije, Ovi avioni su dobili samo jednu rusku modernizaciju do indeksa A50U. Trenutno se nalazi šest jedinica aviona A50U u službi ruskih vazdušno-kosmičkih snaga, a još šest jedinica pod oznakom A50EI. Oni su u funkciji indijskog ratnog vazduhoplovstva. Osim toga, jedan avion A50 je u upotrebi u Kini – koji je nakon modernizacije dobio indeks KJ-2000, karakterističan za kinesku vojsku. Procenjena cena aviona A-50U iznosi 330 milijuna dolara, što je jednako ceni šest jedinica lovaca četvrte generacije. Avion A-50U ima dužinu od 48,27 metara sa rasponom krila od 50,5 metara. Optimalna težina pri poletanju sa opremom na avionu je 190 tona. Avion je opremljen sa četiri jedinice gasnoturbinskih motora D30KP koji postižu brzine do 80 km na čas sa praktičnim dometom leta od 7500 km i trajanjem od 9,3 sati. A50U je sposoban da se podigne u visinu do 12.000 km. Avion ima pet članova posade i deset operatera radiotehničkog kompleksa Šmel. Kompleks Šmel uključuje dokumentaciju i sistem klasifikacione komunikacione opreme i telekoda, opremu komandne linije radiokontrole, digitalni kompjuterski kompleks za navođenje boraca do 30 jedinica i projektila do ciljeva sistema aktivnog zahtjeva i odgovora sa prenosom komandi informacije o određivanju cilja presretačima te opremu za pronalaženje i praćenje primljenih informacija kao i radarsku stanicu pored radiotehničkog kompleksa avionima i odbrambeni sistem sa aktivnim i pasivnim radio protiv merama i infracrvenim sistemima za ometanje. Sva oprema aviona A-50U teška je oko 20 tona. Također avion A-50U detektuje balističke rakete na udaljenosti do 800 km. Strateške bombardere kao što je Boeing B-52 na dometu do 650 km i neprijateljske lovce kao što je F-35 u radijusu do 300 km. Krstareće rakete poput Storm Shadow ili Scalp EG koji se mogu vidjeti na udaljenosti do 215 km. Avion A-50 je sposoban da detektuje zemaljske ciljeve kao što su SAM ili OTRK instalacije kao i grupe ciljeva oklopnih vozila na dometu od 250 do 300 km. Dakle, avion A-50U Avaks koristi se za otkrivanje i praćenje površinskih i vazdušnih ciljeva, pružajući informacije komandnim mestima oruženih snaga Rusije. Također, Bumbar može da kontroliše navođenje višenamenskih lovaca, protivazdušnih raketa i sistema PVO, i obavlja funkcije vazdušnog komantnog mesta. Najbliži analog aviona A-52 AVAX je Boeing 737 ili Boeing E3, koji je u službi zemalja NATO alijanse.